Lijep pozdrav muzeji, arhivi i druge ustanove koje brinu o očuvanju kulturno-historijskog nasljeđa Bosne i Hercegovine i svih njenih naroda i građana. Svoje funduse posljednjih decenija najviše obogaćuju zahvaljujući donacijama. Dosta je primjera takve vrste odricanja za opšte dobro i u ranijim periodima. Zahvaljujući tome sačuvani su brojni dokazi kulture, tradicije, života i postojanja u Bosni i Hercegovini od najstarijih perioda. U posljednjem izdanju Hoda vjekova u 2018. godini podsjećamo na tri priče koje smo imali priliku realizovati zahvaljujući upravo nesebičnosti njihovih glavnih aktera iskazanoj u očuvanju bosansko-hercegovačkog nasljeđa. Ostanite s nama. Prva priča u ovom hodu vjekova vodi nas u Drinču. Kaja i Ilija Filipović su penzioneri koji ne žele ni truda ni novca kako bi očuvali dio tradicije Čeličkog kraja, ali i Bosne i Hercegovine. U njihovom malom muzeju starih stvari ima i poklona od prijatelja iz Austrije. Evo ovo je iz Prvog svjetskog rata, međutim nema onoga što se tuca kavu, nisam ga mogao naći, a ovo je taj predmet gdje se mjela kava. I gdje se to dobio? To sam ja uđu na pijaci. Na pijaci. Na pijaci uđu. U Malom muzeju Ilije Filipovića ima više od 400 predmeta različite namjene i starosti. Prema Ilijinim saznanjima, ručni mlin za kafu iz Prvog svjetskog rata je trenutno najstariji u muzejskoj zbirci koju on i dalje obogaćuje novim eksponatima. U onome što Mali muzej Ilije Filipovića danas jeste, godine su predanog rada. Zanimalo me, najviše me zanimalo i želja mi je bila i hvala Bogu da mi se ostvarila ta želja. Vidio sam i na televiziji ove stvari, stare, starinu i nešto sam to zavolio i došao do ideje da bi ja počeo skupljati stvari. Mada je bilo teško, ali zahvaljujući suprugi koja mi je potporu davala uvijek i govorila samo ti naprijed uzmaj što god moraš, ja ti brant neću. Međutim, eto, mi smo odlučili tako da oba dvoje to skupimo. Jest, uz pomoć i drugih je. I drugi su mi dali. Ovdje, ovo što vidite otprilike, pa da ne lažem, jedno 15% sam dobio tije stvari. A ovo resto sam bome plaćao. Pa njeđi više plati, njeđi manje i kako šta je. Međutim, ove stvari što vidite ovdje, mi smo to dole držali u kući. Mali jedan odnik, žena nije bila zadovoljna, kaže Ilija, vade da se dogovorimo, pošto kaže tu nećeš biti samo ti i ja. Ako nam više naroda dolazi, kako će sve prolaziti ovdje u kuću, ulazi, gdje da se odlučimo i da i odlučimo se da ovo dignemo ovdje sprat i da počnemo ovdje to raditi. Svoj mali muzej Filipovići su u zasebnom objektu otvorili 2015. godine. Bilo je tada u Drinči i mještana koji nisu razumijevali značaj onoga što Ilija radi. On je ismijavan bio od pojedinaca, šta sad on misli to započine i tako dalje. E onda su sve manje glasova je bilo kako je počeo on to odrađivati. I vidi se da je znači, stvar prerasla u vrlo ozbiljan muzej. I samo mogu se zahvaliti u ime svih mještana mjesne zajednice i podržati i pozvati sve, dakle, Drijenčane i ostale s kojima dođemo u dotik da pokušaju pomoći na bilo koji način. Nažalost, mjesna zajednica ne stoji baš nešto ekstra pozitivno sa financijske strane, tako da mu pokušavamo nešto pomoći, ali je zaista to zanemarivo. Prvenstveno, ja bih želio da se posjeta, da ovo ne bude samo muzej Ilije Filipovića i da ne bude samo on kad nekoga vidi ovdje na cesti da prođe pa da ga on svrati, da kaže evo izvolite pogledat, nego da se nekako pokušamo organizirati i preko mjesne zajednice, znači narod koji živi u Drijenči, a i malo šire,
Dakle, oko naših mjesnih zajednica, oko naše općine, pokušavamo na neki način škole privoliti djecu, da, jer ovo je bogatstvo, dakle, naša starine, da i to djeca vide, pa nadam se da ćemo uspjeti u tom, da ćemo nešto napraviti. Vrlo je važno, kad riječ o tom objektu, što skuplja se neke stvari koje su naši to djedovi, pradjedovi i bake koristili, bilo u kućanstvu, bilo na poljoprivredi. Malo pomalo to se zaboravlja i onda mlađe generacije nemaju pojma što je to. Tako da je prilično on i dan danas on to skuplja i dosta je toga skupio i evo on je to i u svojoj zgradi izložio. On i dalje je taj neki entuzijazam, iako je neki način može se reći u godinama, i dalje ide i skuplja i uglavnom sve što se nalazi unutra, sve on to sam prikupio. Jasno, neke stvari smo ljudi darovali, a neke čak i platio. To je vrlo značajno. Ja sam čak da on to nije tu, mislio gore negdje kod crkve, da li u onoj staroj školi koja je napuštena, tako samo neki način stoji na prostori. Mislio sam tu što god prikupiti, međutim kad je on to, onda sam ja, ono što sam imao, isto mu rado to tu poklonio, da na jednom mjestu ima i da narod koji bi neki način želio, posebno naša mlađa generacija, imaju što vidjeti i da se malo pouče u tim stvarima koji su naši evo stari koristili i kojim to itekako značajno bilo. Drinča je mjesna zajednica u sastavu općine Čelić. U 10 zaselaka na površini od 50 km kvadratnih stalno je nastanjeno oko 300 mještana i mještanki. Filipovići generacijama već žive u zaseoku Buće. Ilija je radni vijek proveo u Austriji, kada je 1970. godine iz rodne Drinče pošao u inostranstvo i imao je 25 godina. Završena 4 razreda osnovne škole, odsluženu vojsku i nešto radnog staža u rudniku Bukinje. U Austriji je najviše radio na građevini. Nastavio je obrazovanje i u penziju otišao s diplomom armirača i betonirca. Nakon smrti prve supruge, sa kojom ima sina Radu i kćerke Katu i Maru, život mu je odredio novi put. Sa sadašnjom suprugom Kajom je nakon penzionisanja iz Austrije prvo otišao u njen rodni Odžak. Nekoliko godina kasnije vratio se u svoju Drinču. Šta ja znam, vada svako leti na svoje ognjište, tako reći. A jedno to drugo i nekako jest da je dole malo snalažljiviji narod i malo drugačije se snađeš, brže obogatiš nego ovdje, ali ovdje neka bolja priroda i bolja voda i šta ja znam, tu je to. Na život u Austriji podsjećaju Kaju i Iliju i neki predmeti u muzeju Filipovića. Svjedoče oni i životnu mudrost sadržanu u narodnoj izreci Nikad ne reci nikad, koja je u Ilijinom slučaju potvrđena i na sopstvenom iskustvu. Onda smo imali šiš, vidiš, on je to isto stari šiš, kad su prijana žena na platini to kao upržile. Pa je onda išao šiš, onda imate, evo sad ću ja malo pokazati, ovo sam uzeo neki dan. Kažu da i ovo za prženje kave, da ima to, ja ne znam, a ovo mi nekako praktičnije, bolje nego od ovih sviju. Dobro, ne znam, dobro. Tako. Dobro. To je to. A ovo tu ude gore? Ovo je mlin, ovo sam mlin dobio, ovo je 1915. Ovo je iz Austrije mlin za kafu isto. To je za vrijeme Marije Terezije, valjda ta znam, još u funkciji, još melje, još moram mljeti kao. Zanimljiva stvar je bila, nemoguće, i sam sebi kažem, ja kad sam radio u Austriji, idemo na pijacu, ima ovako starije stvari, i gledam one švabe uzmaj, ja se ufatim za glavu, pa Bože mili, zašto daje pare, šta mu ono treba nako staro?
Međutim, vidi kako dođu vremena, da ja sada ono što sam njemu govorio, da ja sada taj sam ja koji skupljam stvari. I želim uvijek, najviše zanimao, čim ustanem izjutra, vjerovali, ne vjerovali, ja prvo dođem ovdje, toliko sam oduševljen i onda idem popijem kafu sa ženom i nadam se, još u buduće, neće mi valjda supruga zamjeriti, ja kažem, na ovom ne bi ostao, želim još više, još, a uz pomoć dobrog društva, ako ima neki donator, a nešto da bi pomogao, apelujem, ko more i ko hoće, ima starije kuć, sve se to baca. Želja mi je da bi to donijeli te stvari ovdje, po mogućnosti, mogu objasniti svojoj djeci, svojoj familiji, gdje se nalaze te stvari i uvijek dobro došli da pogledaju tu starinu, da se to ne pali. Ovo sam ja nabavio, uđu na pijacu, ovo ti je za motanje konaca kad se tka. A ovo dole, ovo ti je beška, imaju tri beške. Evo. Ovo je srpska beška, ovo je hrvatska, ona je muslimanska. Kakva je razlika sada tu između toj beške? Evo, ako sad ću ja tebi objasniti. Ova beška sad ona još ima ovdje dodatno gore, međutim nisam, ona se ovako ljuljala, na. To je tako se ljuljala. A ova hrvatska, ona ima razlika u tome što ima ovaj gore i ovako se ljulja. A ova muslimanska, ona je samo se ovako ljuljala, vidiš. Tako da imaju malo razlike, ali nije Bog zna u čemu. Uglavnom, u svetrima djeca leže. Tražio sam i nošnju. Nošnju sam počeo nabavljati, međutim, teško ide. Tražim muslimansku nošnju, srpsku nošnju i našu nošnju. Našu nošnju već imam neku, ali bih želio da bude, jer je to, eto, tako sam ga nazvao, i muzej, mali muzej, stari stvari. I želio sam, želim da imam te stvari, kad mi dođu sve nacije, da imaju šta pogledati. Jer mi konačno smo, mi smo Bosanci, to čiče u Bosni, a naročito tražim ove nošnje što se tiče Tuzlanskog Čelić, opština i Tuzlanski kanton. To je baš naša sredina, okolina. Ima posjeta, prijetežu su me ovdje komšije sve, pa ima čak bili su od Banja Luke i dolazili su tu, ima potpisano. Pa ima iz Čelića, ima iz Pipera, iz Navioca, iz Umaca. Ova okolina, znači, tudi to. Pa te su čuli za ovo, znači, nisu ni oni znali, da. Jer ovo nije bilo objavljeno posve. Ponosni su Kaja i Ilija Filipovići na prvo mjesto osvojeno 2018. godine na sajmu u Breškama. To je i prvi puta su Filipovići izlagali dio eksponata van objekta svog malog muzeja. Smail Bradarić je bio učitelj. U slobodno vrijeme zapisivao je narodne pjesme. Sve što je zapisao, poklonio je Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine. Decenijama kasnije ti njegovi zapisi postali su tema naučnog rada po kojem će Smaila Bradarića prepoznavati i buduće generacije. Smail Bradarić je rođen u Liješnici kod Maglaja 1914. godine. Nakon završene Gazihusrevbegove medrese u Sarajevu, odlazi u Bosanski Novi na službu imama i matičara. Pred drugi svjetski rat 1937. godine, posao vjeroučitelja odveo ga je u Narodnu osnovnu školu u Derventu. Njegovo momkovanje 1941. godine prekinula je ljubav prema Devleti Cerić. Oženili su se i dobili četvero djece.
U to je vrijeme Smail Bradarić već uveliko prikupljao narodne pjesme. Svaku je pjesmu i zabilježio. Sredinom 20. vijeka Smail Bradarić je Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine darovao više od 1000 pjesama i usmenih priča. U inventarnoj knjizi Odsjeka za duhovnu kulturu Odjeljenja za etnologiju Zemaljskog muzeja postoji podatak da je spomenuti Bradarićev rukopis inventarisan 26.12.1955. godine. Sudeći po rukopisu, ručno ćirilicom, inventarisanje je načinila Radmila Kajmaković, tadašnja kustosica za narodne običaje. Nikakvih dodatnih podataka nije bilo, a rekonstrukcija Bradarićeva životopisa urađena je nakon 62 godine, 2017. kada je tragovima brojnih imena na marginama Bradarićeve zbirke stupljeno u kontakt sa njegovom čerkom, Bajisnem Ljevaković, rođenom Bradarić, koja je u trenutku terenskog istraživanja koje prati uređivanje zbirke bila nastanjena u Maglaju. U tom susretu gospođa Bradarić, odnosno Ljevaković, rođenom Bradarić, poklonila je Zemaljskom muzeju čitav set ljubavnih pisama koje je čuvala u Sahari svoje majke, a koja je njen otac slao svojoj tadašnjoj djevojci poslije supruzi Devleti Cerić u Bosanski Novi. Ta pisma pomogla su mi da napravim rekonstrukciju životopisa zapisivača i ne samo to, što je također veoma važno, čitav metod, način rada, kako on dolazio do pjesama i komu je sve na tom putu pomagao i komu je bio uzor. Većim dijelom slobodnog vremena bavim se sakupljanjem i pisanjem pjesama za koje se nadam da će mi i moja devla preko ovih dugih zimskih noći na sjelima nastojati da skupi koliko bude mogla od starih žena i starih pjesama koje bi, ako Bog da, kasnijih zimskih noći u društvu sjedeći u vrućoj sobi čitali. Smail Bradarić je pjesme počeo bilježiti sa 22 godine dok je još bio u rodnom Maglaju. U njegovoj rukopisnoj zbirci najviše je usmenih lirskih pjesama, koje su u prvoj polovini 20. vijeka zabilježene na prostoru sjeverne i sjeverozapadne Bosne. Bradarićeva zbirka pod naslovom Narodne umotvorine iz Dervente i okolice većinom jedan je od najdragocijenijih artefakata koji se danas čuvaju u riznici folklornog arhiva Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. Kad sam došla u Zemaljski muzej, zadužila sam zbirku za usmenu poeziju. Znajući da se moja prethodnica, Ahmetli Dženana Buturović, čita svoj akademski naučni plodni vijek, bavila epikom, ostalo je široko polje neistražene lirike. Lirikom se bavila nešto Ljuba Simić, međutim, mnogo je ostalo posla iza kolekcije Simić. I kad sam došla, moj susret sa jednom od najvećih zbirki u kojoj je smještena lirska poezija prikupljana na terenu u prvoj polovici 20. stoljeća, bila je inventarisana pod brojem MS-38, dobro se sjećam, i sadržavala je 5 svezaka. I dakle, vidjela sam taj rukopis. Vidjela sam mnoštvo građe, silinu građe koju sadržava rukopis, a u to vrijeme i da bih opravdala svoj angažman na toj velikoj zbirci, na velikoj duhovnoj zadužbini, prijavila sam doktorat kod rahmet profesora Muniba Maglajlića iz usmene književnosti na temu usmenog lirskog pjesništva. Ja sam na toj temi doktorirala 2014. godine, a velika baza, veliki izvor mi je bio i upravo ta zbirka o kojoj govorim, a koju je prikupljao u desetogodišnjem radu svog učiteljevanja na sjeveru Bosne, vjeroučitelj Smail Bradarić. Nakon 10 godina istraživanja, Nirha Efendić je priredila i knjiško izdanje Bradarićevih zapisa s terena. Narodne umotvorine iz Dervente i okolice objavljene su kao dio edicije Biblioteke Bosnistika, koja pisanom riječju čuva posebne duhovne vrijednosti stvarane u Bosni i Hercegovini. Višestruk je značaj, ali za mene je to bio pristup insajdera. Pazite, Bradarić je čovjek koji je bilježio folklornu građu. Tu je zapravo jedan snimljeni folklorni život koji se odvijao na jednom području Bosne i Hercegovine u prvoj polovici 20. stoljeća. Zabilježio je te pjesme od naroda s kojim je živio isto vrijeme, koji su bio dio njegove kulture, njegovog duhovnog života.
bio insider potpuni. Mi smo do sada imali priliku nekako posredno dolaziti do tih izvora. Ili preko tih zbirki, kako ranije preko češkog etnomuzikologa Ludvika Kube, ili nekog drugog, bilo je mnogo istraživača koji su krajem 19. stoljeća, početkom 20. stoljeća pohodili Bosnu i Hercegovinu i skupljali naše duhovno nasljeđe. Naravno, veliki je njihov značaj i hvala im na tome, ali u isto vrijeme nekako događa se nešto sasvim spontano, nešto što je čovjek koji je osjetio trenutak i znao što treba da uradi, radio bez ikakvog fonda, sam, od svojih sredstava, bez osobitog znanja, ali iz vlastite ispravne procjene šta treba i kako treba uraditi. I pazite, to je učitelj koji 10 godina provodi u jednoj sredini sa svojim đacima, sa narodom s kojim živi i bilježi njihov folklorni život i svoj, naravno. I to traje. I nakon godina rada odlazi, povlači se u mirovinu, taj rukopis koji je već pozamašan ostaje negdje i u neko doba on će procijeniti što treba uraditi s tim i napravi ponovo najispravniju moguću odluku, pošalja na adresu Zemaljskog muzeja taj rukopis. I mi smo imali onda priliku da rekonstruišemo taj život, da radimo na izvorima koji su došli od čovjeka koji, kako rekao insider, koji nama mnogo znači i taj drugi ugao, ali i da u tom vremenskom rasponu prikupi toliku građu koja će realno predstaviti šta su to dometi naše usmene književne, odnosno našeg svekolikog duhovnog života i folklora. Crna Gora cvatila beharom, ravno polje bijelim biserom. Tud prohode kičeni svatovi i provode kičenu djevojku. Svati kupe u zrnu bisera, a djevojka u kitu behara. Al govore kičeni svatovi. Al bogati kičena djevojko, što ti bereš u kitu behara, što ne kupiš u zrnu bisera? Al govori kičena djevojka. A boga mi kičeni svatovi, ako budem vašem rodu draga, dosta dara su kita behara. Smail Bradarić se u rodni Maglaj s porodicom vratio 1946. godine. Penziju je dočekao kao zaposlenik Narodne banke. Honorarno je radio i kao sekretar Skupštine povjerenstva Udruženja Ilmije Maglaj. Preminuo je 1993. godine na imanju u Liješnici. Njegovi rukopisi ostali su da svjedoče o veličini njegovog duha i intelekta. Enes Bešić je ličnim primjerom potvrdio da i među mladima ima sve više onih koji pokazuju odgovornost prema kulturno-historijskom nasljeđu. U hodu vjekova se posebno radujemo ovakvim pričama jer one daju nadu da će buduće generacije više i bolje brinuti o nasljeđu u Bosni i Hercegovini. Bosanska vojska je 23. augusta 1878. godine kod Moluha nadomak Tuzle porazila austrougarske vojne jedinice. Neprijatelj se nakon toga povukao prema Doboju. Radosnu vijest o pobjedi u Tuzlu je donio vojni glasnik Džafer Altunbabić. Teško ranjen glasnik je stigao do mjesta nedaleko od sadašnjeg skvera. Saopštio je vijest okupljenim građanima i izdahnuo, kaže predanje. U potvrdi ovog događaja Tuzlaci se pozivaju na mezar koji se, kako kaže usmena predaja, i nalazi na mjestu gdje je glasnik izdahnuo. Kasnije će na tom mjestu biti izgrađeni brojni objekti. S vremenom će biti izmijenjeni izgledi ulice. Mijenjali su se i nazivi. Jedno je vrijeme ovo bila Rudarska ulica da bi kasnije ponovo dobila naziv ulica Džafer Mahala. I koliko god da se od vremena kada je na ovom mjestu izdahnuo vojni glasnik izgled ove ulice promijenio, mezar i danas postoji na istom mjestu. Tuzlaci mu se često vraćaju na način da na tom mjestu upute molitvu za dušu umrlog, nadajući se da će tako biti nagrađeni i vlastitim dobrom. Onima koji dođu u Tuzlu, mezar u glavnoj gradskoj ulici nije svakodnevica. Začude se, zainteresuju,
a u slučaju Enesa Bešića iz Srebrenika finansiraju i sanaciju tog mezara. Često boravim u Tuzli, zbog prirode posla i često prolazim ovom ulicom. Uvijek sam se pitao ko ja i moji kolege, ko tu leži. Ono, zapalo nam je za oko, mislim, taj mezar u sred, praktički ovom za Ameriko centar grada, iako je centar grada drugo mjesto, ali ono, pored ceste nemate baš običajno da imate neki mezar, grob, kako ću već ga nazvati. I samim time sam sa nekim istraživanjem preko zavoda, kamo se obratio Tuzlog kantona, dobio detaljne informacije ko tu leži, kakvom stanju i kako išla ta tradicija svega toga, neki primopredaja. Odlučili smo da ga uredimo, da očistimo smeće koje je bilo tu, dosta je bio zapušteno stanju, da recimo obnovimo ovo što je bilo, da ga spasimo od propadanja, da recimo za naredne generacije koje budu došle za nas ipak imaju nekakav lijepi sjećanje na sve to, da se tradicija nastavlja. Zavod je izdao saglasnost na ovaj radove, dao svoje stručno mišljenje koji će se radovi izvoditi, dok je investitor sam izveo radove. Mjesto između Nišana je zaštićeno, zemlja je skinuta svoje zemlje koji je dosta sadržavao i neko rastinje koje je tu bilo. Sada je to sve očišćeno, napravljena je izolacija, drenaža je urađena kako se ne bi voda zadržavala u kompleksu mezara. Onda je sve to posuto stericom sa ovom rizvom, tako da sad daje tu jednu estetsku dimenziju samog mezara. Nišani su zaštićeni, kamena ograda je ofarbana, željezna ograda je ofarbana. Mezar u Džafer Mahali je tokom sanacije dobio i informacionu tablu sa bar kodom. Prvi je to kulturno-historijski spomenik sa bar kodom na području Tuzlanskog kantona. Prednost ovakvog načina obilježavanja kulturno-historijskih spomenika je u tome što se preko bar koda mobilni uređaj automatski povezuje sa stranicom Zavoda za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, na kojoj se u ovom slučaju nalaze podaci o mezaru. Mi ćemo to nastaviti s drugim dobrima kulturno-historijskog nasljeđa širom kantona, ali spram naših mogućnosti. Dakle, spram financijskih mogućnosti, kada složimo financijsku konstrukciju, onda ćemo započeti obilježavati i ostala dobra nasljeđa i stavljat ćemo bar kod. Dakle, to je nešto novo i to će doprinijeti poboljšavanju i turističke ponude grada Tuzla ovog puta, ali i našeg Tuzlanskog kantona. Mezar u Džafer Mahali se nalazi kraj samih temelja kuće koja je izgrađena 1903. godine. Prvobitno je vlasnik kuće bio neki Austrijanac, da bi kasnije kuću kupila porodica Pašić. Gradnju kuće je prema predanju pratilo više nedaća. Sve što bi tokom dana bilo izgrađeno, u noći bi bilo srušeno. Ponavljalo se to nekoliko puta, sve dok jednoga dana neki čovjek graditeljima nije rekao da se na mjestu na kojem prave temelje za kuću nalazi mezar. Da je u mezar ukopan Evlija, Dobri, osoba koja se za života izdvajala svojim moralnim i vjerskim osobinama, te da ako žele da naprave kuću, moraju mezar ograditi. Majstori su tako i učinili i nakon toga, bez ikakvih problema, završili izgradnju kuće. Što se tiče ove vile, ona je također mnogo značajna za kulturno-historijsko nasljeđe, dobro nasljeđa i ona i sam mezar. Dakle, vila je kulturno-historijsko nasljeđe graditeljsko, dok je mezar spomeničko nasljeđe. Na Tuzlanskom kantonu se danas nalazi 48 nacionalnih spomenika. Osim nacionalnih spomenika mi imamo dobra od kantonalnog značaja, njih je 860 i više. Naravno, neka dobra sa kantonalne liste vremenom će doći na ovu listu nacionalnih spomenika, državnu. Značaj nasljeđa je nemjerljiv, značaj spomenika je također nemjerljiv. Trenutno stanje nasljeđa na našem kantonu je nije zadovoljavajuće, naravno. Mi zavod mnogo radi da bi stanje krenulo na bolje, da bi se obnovila dobra nasljeđa. Posebno, naravno, moramo da posvetimo pažnju nacionalnim spomenicima, ali važno je obnoviti i sva ostala dobra nasljeđa, ne samo nacionalne spomenike. I obnova ovog starog mezara u Džafer Mahali je jedan pozitivan impuls za obnovu ostalih spomenika širom Tuzlanskog kantona.
Obnova i očuvanje kulturno-historijskog nasljeđa zbog potrebe korištenja izvornih materijala i načina rada skup je i spor proces. Osim vremena i novca kojeg u budžetima za ovakve namjene najčešće nema uopšte ili ima veoma malo, za bolje stanje kulturno-historijskog nasljeđa neophodan je i odgovorni odnos građana. Mezar u Džafer Mahali samo nekoliko dana nakon završene sanacije ispisan je grafitima. Kada smo restaurirali, uvijek su bili lijepi komentari od samih mještana i prolaznika koji su bili oduševljeni da se neko sjetio da se to napravi. Nisu mi što napravili neko veliko čudo, eto, malo smo uložili svog vremena, truda da vratimo nešto da bude kako treba, jer to je prvobitno stanje. Samim time, šta bi rekao na sve to? Pa ne znam, nek javno sama osudi, nek sama kaže tome. Moje osobno ipak mišljenje da to nije na tom mjestu, nije bilo potrebe za time. Zašto je neko imao tu stvar da napravi, ne znam, to on sam zna. Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona je izdao saopćenje za javnost u kojem osuđuje ovaj vandalizam koji se dogodio na starom mezaru Džafer Mahali. Mi smo upoznali nadležne iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, zaista je jako žalosno što se to desilo, zato što je to, pogotovo za Tuzlake, to je dio njihovog identiteta, njihove lokalne zajednice, naše lokalne zajednice ovdje u Tuzli. Enes Pešić je odlučan u namjeri da mezar u Džafer Mahali u Tuzli i izgledom bude dostojan svoje prošlosti. Rođen i odrastao u Hrvatskoj, Enes u Brničanima kod Srebrenika, rodno mjesto svojih roditelja, živi već nekoliko godina. I prije sanacije mezara u Džafer Mahali u Tuzli, Enes Bešić je kao vođa tima Gorske službe spašavanja široj javnosti bio poznat po humanim djelima. Hvala što ste gledali ovo posljednje izdanje Hoda vjekova u 2018. godini. Želim vam sretnu i uspješnu novu godinu. Lijep pozdrav!